Udruga ljubitelja Kamelija Opatija već duži niz godina djeluje na području Opatije i okolice te aktivno promiče kulturu uživanja u prelijepim cvjetovima kamelije. Najvidljivija aktivnost ove udruge je izložba Kamelija, koja se tradicionalno odvija u Opatijskom umjetničkom paviljonu Jure Šporer. Proteklo, 12. izdanje je zbog već dobro znanih okolnosti održano online, ali ove godine se vraćaju u paviljon Šporer te će izložbu održati poštujući sve standarde zaštite posjetitelja. Izložba je natjecateljskog karaktera, a kategorije su najljepši cvijet i stablo u vrtovima o pobjedniku glasa stručni žiri, te najljepši cvijet ekstempore, cvijet donesen u Šporer, a o pobjedniku glasa publika. Izložba će se održati od 26. do 28. ožujka, a detaljni program događaja će se objaviti naknadno. Kao i proteklih godina, slikanje kamelija za izložbu može se obaviti do 21. ožujka, a fotografiranje će odraditi dugogodišnji suradnici iz fotostudija Fotoluigi.